pozdravljam u ime Zagrebačke organizacije Hrvatske demokratske zajednice. Kao što ste već čuli, upravo smo u prostorijama središnjice Hrvatske demokratske zajednice uoči predstojećih lokalnih izbora u gradu Zagrebu potpisali trojni koalicijski sporazum između Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatske socijalno-liberalne stranke i Hrvatske stranke umirovljenika. Potpisivanje koalicijskog sporazuma je događaj koji je jasnog sadržaja i koji je velike važnosti i velike snage. Gradu Zagrebu je dosta ispraznih obećanja, gradu Zagrebu je dosta demagogije, gradu Zagrebu je dosta nestručnosti i netransparentnosti i ono što je nama sada potrebno, ono što je sada bitno, to je jedinstvo, to je zajedništvo, to je cjelina i da svi budemo zajedno za naš dragi i voljeni Zagreb. Ovih politika ima zapravo transparentnost javnih financija i djelovanja na tom polju, zaštita političkih i ekonomskih sloboda jer jedni bez drugih ne idu, decentralizacija gradske uprave i digitalizacija je ono što nam predstavlja fokus našeg političkog djelovanja i što mi mislimo da će građanima omogućiti prosperitet. Kao što znate, Zagreb je pred velikom obnovom, u velikim financijskim problemima. Svjesni smo da građani zahtijevaju da se u politiku uključe mladi i stručni ljudi, da politika ne profilira više političare općih smjera, nego ljude koji su stručni u svojim zvanjima, da bi adekvatno upravljali gradskim resursima i doveli nas do svima željenog cilja. Postavlja se pitanje zašto smo u ovoj koaliciji. Pitanje, zapravo odgovor je vrlo jednostavan. Mi smo u ovoj koaliciji prepoznali da imamo šansu da mnoge probleme koji tište umirovljenike u gradu Zagrebu možemo riješiti u narednom periodu, u razdoblju od naredne 4 godine, a nadam se da ćemo kasnije i nastaviti u tom smjeru. Danom dobivam sve veću podršku naših sugrađana u ovoj političkoj utakmici za gradonačelnika grada Zagreba, a danas sam sretan što ta podrška dolazi i od dvije parlamentarne stranke, HSLS-a i Hrvatske stranke umirovljenika. Ono što snažno zagovaram tijekom ove cijele kampanje je podizanje transparentnosti na najveću moguću razinu u našem gradu. HSLS je podigao transparentnost na jednu visoku razinu u Bjelovaru i tu dobru praksu želim prenijeti u naš grad i još je dodatno unaprijediti. Umirovljenici su jako važni, imaju jako mjesto u programu mom i programu Hrvatske demokratske zajednice i ono što želim napraviti je u suradnji s našim partnerom iz HSU-a, o čemu je general Gabričević detaljnije govorio, želim osigurati svim našim umirovljenicima dostojanstvenu starost.